Devetero mladih do nedavno nezaposlenih građana iz šireg Ivanečkog područja u gradskoj vijećnici dobilo certifikate o osposobljenosti za voditelje EU projekata. Novo zanimanje koje im je upisano u radnu knjižicu otvorit će im nove poslovne mogućnosti, ali i mogućnost samozapošljavanja. Ja sam završio Fakultet organizacije informatike u Varaždinu, smjer poslovna informatika i nakon završetka nisam si mogao pronaći posao, tako da smatram da ova edukacija mi je došla u pravom trenutku. Moje očekivanja su da će mi ova edukacija dodatno pomoći u daljem nekom zapošljavanju, da će mi dodatnu vrijednost možemo ponuditi u samom gradu Ivancu. Put do certifikata nije bio lagan ni jednostavan. Prethodila mu je edukacija u trajanju od 120 sati. Nije bilo samo suhoparna teorija, nego smo mi zapravo kroz to cijelo vrijeme edukacije radili na konkretnim primjerima i na kraju smo timski izradili završne radove nakon kojih smo imali obranu. Dakle, izradili smo jedan rad prema natječaju iz Europskog fonda. Naši svi predavači instruktori su biti konzultanti u EU fondovima i cijeli nastavni plan i program je i osmišljen tako da u biti s njima radi praktično. Edukacija voditelja za pripreme EU projekata dio je šestomjesečnog projekta grada Ivanca kojim se želi dati prilika mladim, uglavnom visoko obrazovanim kadrovima koji ne mogu pronaći posao. Prvi korak bio je njihovo zaposlenje u projektnom uredu u studenom prošle godine. Uslijedila je edukacija, a novo stečeno znanje mladi će stručnjaci do kraja trajanja projekta usmjeriti prema lokalnom gospodarstvu. Sama ideja se rodila na poslovnom klubu, znači u razgovoru sa poduzetnicima da im nedostaje podrška. U tome dijelu pogotovo radi se o mikro i malim poduzetnicima, naravno tu će biti uključeni i OPG-i koji će imati kvalitetne ideje. Očekujemo od njih do kraja programa, znači naredna još 2 do 3 mjeseca, da se usavrše i nadamo se pozitivi, odnosno da razrade ideje sa samim zainteresiranima i da apliciraju na fondove. Vrijednost projekta je 450.000 kuna. Grad Ivanec iz svog je proračuna izdvojio 216.000 kuna za edukaciju, troškove uredskih prostora i njihovo opremanje, te za administrativne troškove projektnog ureda. Ostatak od 234.000 kuna osigurao je Hrvatski zavod za zapošljavanje. Tim sredstvima pokrivaju se minimalne bruto plaće i troškovi prijevoza sudionika projekta. Zavod podržava cjeloživotno učenje i stjecanje novih znanja i vještina, a upravo ovaj projekat, znači provedbe i učenja na provedbi EU projekata, znamo da je svima zanimljiv, da je potreban tržištu jer ne postoji nekakva redovna škola, obrazovna ustanova koja bi imala redovnu nastavu za takav tip obrazovanja. U Ivancu planiraju i aktiviranje poduzetničkog inkubatora. Želja je zadržati ove mlade ljude u projektnom uredu ili ih potaknuti na samozapošljavanje.